Na prvi pogled, Antonija je samo jedna od stotina studentica na Zagrebačkom medicinskom fakultetu. No, ova buduća doktorica o jednoj bolesti već zna sve. Dijagnosticiran mi je kada sam bila u petom razredu osnovne škole i to čistom slučajnošću, jer su mi, kako sam imala, bila sam anemična, tako su mi usput otkrili dijabetes. Suživot s dijabetesom za nju je rutina. Kaže, ne smatra to bolešću, nego načinom života koji ne stvara prepreke u privatnom i studentskom životu. Dijabetes je bio jedan od razloga da upiše medicinu. Uvijek sam se posložila da mi sve bude prioritet i dijabetes bude prioritet, ali da me on ne sputava u ničemu i da imam mogućnost raditi što god želim, kada želim. I zapravo sad kada sam došla na faks, uopće nemam problema sa regulacijom dijabetesa i kao biti student. Zapravo radim sve što rade i drugi studenti i po noći učim i izlazim i sve, tako da zapravo me uopće ne sputava. Njezina aktivnost nije stala samo na fakultetskim obavezama. Svoje mjesto pronašla je u Zagrebačkom dijabetičkom društvu, koje danas ima oko 2000 članova iz cijele Hrvatske. Pa, u Zagrebačko dijabetičko društvo došla sam čistom slučajnošću, jer sam na Facebooku ili na nekoj društvenoj mreži vidjela uopće da kao postoji to društvo. I onda mene to zanimalo, malo sam pogledala njihov rad i onda sam samo došla i učlanila sam se. Prostorije Zagrebačkog dijabetičkog društva trenutno su prazne i svoja vrata otvorili su samo za nas. Umjesto tišine, danas je u prostoriji odjekivao smijeh Antonije i Ines, koji su svoje prijateljstvo započele upravo ovdje. Ines također ima dijabetes, od svoje 12. godine. Svojim aktivnim radom u udruzi postala je predstavnik mladih s dijabetesom na nacionalnoj, a zatim i na europskoj razini. Kako najveća povezanost koju radim i koja mi je najzanimljivija je upravo mladi s dijabetesom, bilo djeca ili baš mladi, i sport i dijabetes. Dijabetes je kronična bolest u kojoj su razine šećera u krvi povišene. Razlikuju se dva osnovna tipa šećerne bolesti. Tip 1, koji je češća pojava kod mladih ljudi, i tip 2, koji je učestali kod starije populacije. Procjenjuje se da je broj oboljelih od dijabetesa u Hrvatskoj oko 500.000. Ali kako navodi Ana Špoljarić, dugogodišnja volonterka i aktivistica, naše društvo o dijabetesu i dalje ne zna dovoljno. Nekako dok se osobe ne susretnu sa tom dijagnozom, ni ne pridaje preveliku važnost. A onda kada primjerice zna da neko u njegovoj okolini ili njezinoj okolini boluje od dijabetesa, ipak nekako se otvori taj slušni kanal i želi se znati više o čemu se radi o dijabetesu. Ali evo, nekako naša ključna uloga udruge je da i dalje osvještavamo da postoji dijabetes i da je dijabetes, nažalost, evo, svake godine u porastu. Nikako nije u nekom smanjenju, nego upravo suprotno, u porastu. Nakon što smo saznali sve informacije o dijabetesu, sada je vrijeme da ja saznam kolika je moja razina šećera u krvi. Okay. Evo, Antonija, izvoli. Ćemo identificirati mjesto ubada. Zatim ćemo paliti aparatić. Iako je moj rezultat dobar, vrlo je važno preventivno svakih nekoliko mjeseci mjeriti našu razinu šećera u krvi. Ove godine, očekivano, većina aktivnosti ide putem interneta. Moje ime je Ana, ja sam iz Zagrebačkog dijabetičkog društva i moja današnja uloga za večeras zapravo je predstaviti vam našu sljedeću gošću. Treba ostati svoj, ne dopustiti dijabetesu da kontrolira tvoj život, nego ti moraš kontrolirati njega. Ponavlja nam to Antonija, koja nije dopustila da bolest zatvori vrata njezinim ambicijama.